Ukrajini je najmanje 5 osoba ubijeno, a 25 ranjeno u ruskom napadu na sjeveroistočni grad Harkiv. Lokalni dužnosnici saopćili su da su projektili pogodili civilna područja, uključujući stambenu zgradu, prodavnicu i tvornicu tekstila. Rusija je pojačala ofanzivu na istoku Ukrajine i polako napreduje u toj regiji. Američki predsjednik Joe Biden djelomično je ukinuo zabranu Ukrajini da koristi američko oružje u udarima na ruski teritorij. Promjena odluke odnosi se samo na obranu područja Harkiva. NATO saveznici pozivaju SAD da dopusti Ukrajini korištenje zapadnog oružja za napad na ciljeve unutar Rusije. Još detalja donosi John Holman. Ovo je nešto što je Biden nazivao crvenom linijom jer nije želio da dođe do eskalacije sukoba i uvlačenja vanjskih sila u njega više nego do sada. Razlog za odluku je situacija na terenu prvenstveno u Harkivskoj oblasti. Ona je navela ne samo SAD, nego prije njih i Veliku Britaniju, Francusku i Njemačku da pristanu da se njihovo oružje koristi za gađanje ruskih ciljeva isključivo u tom području. Ruski predsjednik Vladimir Putin je još u utorak nagovijestio šta će ovo značiti. Odluku je nazvao ozbiljnom i eskalacijom koja će imati teške posljedice. Također je upozorio članice NATO-a, male, gusto naseljene članice u Europi, da se ne bi trebale igrati, te da će i one snositi posljedice. Generalni tajnik NATO-a rekao je da Ukrajina u obrani ima pravo gađati mete na teritoriju Rusije. Samoodbrana nije eskalacija, samoodbrana je osnovno pravo. To je sadržano u povelji UN-a.